Maistra posluje u sastavu Adris Grupe, jedna je od vodećih turističkih kompanija u Hrvatskoj. Upravlja s 10 hotela, 8 turističkih naselja i 6 kampova u Rovinju i Vrsaru, ukupnog kapaciteta većeg od 35.000 kreveta. Maistra je u protekloj poslovnoj godini zabilježila rast svih ključnih pokazatelja poslovanja. Ostvarila 1,14 milijardi kuna prihoda i 3,5 milijuna noćenja, što predstavlja više od 4% od ukupno ostvarenih noćenja u Hrvatskoj i gotovo 14% od ukupno ostvarenih noćenja u Istri. Rezultat je to dugogodišnjeg investicijskog ciklusa vrijednog 4 milijarde kuna, kojim su Maistrini hoteli svrstani u sam vrh hrvatske premium ponude. Među najvažnija dosadašnja ulaganja ubrajaju se hoteli s 5 zvjezdica, Monte Mulini i Lone, obnova šetališta, plaže Mulini Beach i uvale Lone, kao i obnova najstarijeg rovinjskog hotela Adriatic. Tomu treba pridodati kupnju i obnovu hotela Hilton Imperial u Dubrovniku. Godine 2016. otvoren je obiteljski hotel Amarin, a započela je i izgradnja novog Grand Park hotela Rovinj, ključnog proizvoda u procesu zaokruživanja vrhunske hotelske ponude u Rovinju, čije se otvorenje planira u proljeće 2019. Početak 2018. obilježila je kupoprodaja udjela i strateško partnerstvo Adris Grupe i HUP-a Zagreb. Tom su transakcijom stvorene pretpostavke da Maistra postane najveća nacionalna turistička tvrtka, pozicionirana u 3 rastućim i međunarodno prepoznatljivim odredištima, Rovinju, Dubrovniku i Zagrebu. U svojoj strategiji rasta i razvoja tvrtka planira investirati dodatne 2 milijarde kuna s ciljem da više od 90% smještajnih kapaciteta bude u kategoriji 4 i 5+ zvjezdica. Uz ulaganja u podizanje kvalitete vlastitih sadržaja, kontinuirano se radi i na povećanju prepoznatljivosti i oblikovanju ponude Rovinja, kao poželjne turističke, ali i prepoznatljive event destinacije u regiji i svijetu.